Gledajte emisiju Uživanje u svakodnevnom životu sa Joyce Meyer. Dobrodošli. Ako ne volite svoj život, odite kući, sastanite se sami sa sobom i razmislite o čemu ste do sad razmišljali. Umjesto da krivite sve drugo, sastanite se sa sobom i zapitajte se je li vrijeme da se riješite svog šugavog razmišljanja. Znate, vjerovati u nešto jedna je stvar. Potpuno je drukčije iskusiti nešto. Imati pravo na nešto, kako ja to kažem. Postoje mnogi blagoslovi na koje imamo pravo, jer je Krist umro, prolio svoju krv, zapečatio novi savez svojom krvlju i kao nanovorođeni vjernici mi smo sjedinjeni s njim i imamo nasljedstvo, imamo pravo na njega. Naše je, ali ponekad to posjedovanje postane problem za ljude. Izraelci su izašli iz egipatskog ropstva. Bili su robovi u Egiptu. To je isto što i robovanje grijehu. Bog im je poslao izbavitelja Mojsija. Poslao je nama izbavitelja Isusa Krista i izašli smo iz ropstva grijeha. Izašli su iz faraonovog ropstva i krenuli prema obećanoj zemlji. Mi smo izašli iz ropstva grijeha i slušamo o Božjim obećanjima te učimo kako ih primijeniti na vlastiti život. Naime, Izraelci su morali proći kroz područje koje Biblija naziva divljinom. To je putovanje trajalo 11 dana, trebalo trajati, ali je za njih trajalo 40 dugih, bjednih i bolnih godina prije nego što je dio njih stigao na odredište. Većina njih nije stigla. Od nekoliko miliona ljudi koji su krenuli, samo je 1,5 milijuna, uključujući djecu, ušlo u obećanu zemlju. Joshua, Kaleb i još neka djeca koja nisu bila dovoljno stara kada je Bogu dozlogrdilo i kad im je rekao da neće ući u obećanu zemlju. Mi sada čitamo njihovu priču, klimamo glavama i mislimo si kako glupo, glupo, glupo. Ako je putovanje trebalo trajati 11 dana, kako je vama trebalo 40 godina? Ali moramo se trgnuti i shvatiti da su mnogi od nas često lutali oko istih planina iznova i iznova i zato vam poručujem večeras da je vrijeme da prođete kroz njih i nastavite prema obećanoj zemlji. Oni su mislili da su problem neprijatelji. To su bili Išmaelci, Hivici, Jebusejci, Kanaanci. I svi mi imamo neke svoje neprijatelje. To su možda loši muževi, namrgođeni susjedi, bolesnici, siromasi, osobe iz prošlosti. Svi ih imamo i mislimo da su oni naš problem. Zatim đavo, on je moj problem. Kad bi me samo pustio na miru. Kad bi ono, kad sam ja započela s dubljim istraživanjem ovoga prije mnogo godina, shvatila sam kroz pismo da je njihov problem nisu bili njihovi neprijatelji, jer je Bog bio na njihovoj strani. A ako je Bog za nas, tko će biti protiv nas? Ništa nam na ovom svijetu ne može nauditi ako je Bog za nas. A Bog je bio na njihovoj strani. Rekao im je, ako učinite što vam kažem, brzo ćete prijeći pustinju i uživati u onom što sam vam obećao. Ali oni to nisu učinili. Nisu problem bili neprijatelji. Ni Kanaanci, ni Perižani, ni Hivici, ni divovi u zemlji. Problem je bio u njihovom razmišljanju i stavovima. Nisu znali razmišljati na način na koji je Bog htio da razmišljaju. A tvoje te razmišljanje može rasteretiti i osloboditi ako naučiš razmišljati na način na koji Bog želi da razmišljaš. Nemoguće je pobijediti i biti opterećen. Nemoguće je biti sretan i biti tužan i depresivan. Nemoguće je biti oslobođen od grijeha dok misliš da si opterećen grijehom. Sjajan primjer za ovo nalazimo u Rimljanima 6. U Rimljanima 6:2 Pavao je rekao,
Mi koji umrijesmo grijehu, kako da još živimo u njemu? Biblija nam kaže da smo kada je Krist umro, mi umrli u njemu. Da je on odnio grijeh na križ i da smo mi umrli grijehu i živimo pravednosti. Znate što to znači? Dio vas, vaš nanovorođeni dio, ne želi više ništa imati s grijehom. Mrtav je grijehu. Zato sada, kada griješite, to vam smeta. Kad niste bili nanovorođeni, nije vam smetalo. Niste marili, voljeli ste to, uživali ste u tome. Ali sad kad ste nanovorođeni, imate nove probleme jer više ne možete opušteno griješiti. Osjećate se jadno kad griješite. I taj dio vas više ne želi griješiti. Ipak još uvijek ste u tijelu, imate neobnovljen um, divlje emocije i tvrdoglavu volju na kojima Bog i Duh Sveti moraju raditi. To je zapravo za nas divljina. Naša je duša, dok je na obnovi, riječ Božja, naša divljina. Moramo naučiti pustiti Boga koji je u našem duhu, da prodre u našu dušu. On ne želi živjeti samo u tom malom mjestu u duhu. On želi ući u tvoj um, emocije, volju, financije, odnose, zabavu i na kraju postići to da ga u tebi vide kao žarko svjetlo, pa da svijet može reći: ta osoba ima nešto što ja želim. Hajde, dajte Bogu slavu. Rimljanima 6.2 kaže da smo umrli grijehu, ali Rimljanima 6.11 kaže: tako i vi smatrajte sebe mrtvima grijehu, a živima Bogu u Kristu Isusu. Sviđa mi se ovo jer riječ smatrati znači proces za vaš um. Stoga možemo reći da Rimljanima 6.2 kaže da smo mrtvi grijehu, tako i vi sebe smatrate mrtvima grijehu. Vjerujte da ste mrtvi grijehu. Mi često kažemo da smo mrtvi grijehu, pjevamo pjesme o našoj slobodi u Kristu, ali se onda bojimo grijeha. Kažemo da je u pitanju ovisnost, ovo ili ono. Ne mogu prijeći preko toga, ovo je preteško. I na taj način ostajemo zarobljeni u divljini. Moramo početi razmišljati kao što Bog razmišlja i govoriti ono što Bog kaže i tako ćemo brže proći kroz divljinu i početi živjeti u Božjim obećanjima. Možete kontrolirati kako razmišljate uz Božju pomoć, uz veliku pomoć Duha Svetog i kroz uporno oslanjanje na Duha Svetog, ali prije svega toga morate proučiti svoje misli i, kako ja to kažem, razmisli o čemu razmišljaš. Ono što misli, čovjek radi. Ako ne volite svoj život, odite kući, sastanite sa sobom i razmislite o čemu ste razmišljali. Umjesto da okrivite sve drugo, sastanite se sa sobom i zapitajte se: je li vrijeme da se riješite tog šukavog razmišljanja? Amen. Zadrži svoj um usmjeren na prave stvari. Dva najpoznatija stiha koja citiramo kad propovijedamo o umu su 2 Korinćanima 10:4 i 5. Naše borbeno oružje nije tjelesno, naprotiv, ono je božanski jako za rušenje utvrda. Mi obaramo mudrovanja i svaku oholost koja se diže protiv priznanja Boga i zarobljavamo svaki razum da se pokorava Kristu. Dakle, znamo da se u našem umu vodi borba zbog krivih misli, razloga i teorija koji nisu u skladu s riječju Božjom. I prema Bibliji smo dužni locirati ih i odbaciti. No nismo sami u tome, jer kad se počnemo oslanjati na Duha Svetog, sve što trebamo je reći: Bože, molim te, učini me svjesnom svih mojih loših misli. Ne daj mi da samo sjedim i razmišljam o glupostima. Pokaži mi kad mislim loše misli. I kad se počnete tako moliti, shvatit ćete: ja ne moram ovako razmišljati. Ne trebam ovako razmišljati. To nije u skladu s riječju Božjom. Tih utvrda u našim umovima riješit ćemo se na način da postanemo marljivi učenici riječi Božje, što dijelom već činite ovdje večeras. Pljesak za vas, jer ste odvojili petak na večer. Inače, večer za zabavu, radni je tjedan, završio i mogli ste sad raditi bilo što. Mogli ste negdje trošiti vašu plaću na nešto što vam ničemu ne služi, ili biti na bilo kojem drugom mjestu na kojem ne trebate biti, ili ste mogli ostati kod kuće na kauču jer ste umorni od posla, ali ste ovdje, tisuće vas.
sve do vrha dvorane kako biste proučavali riječ Božju i slavili Boga. Pjesak za vas. Ali isto tako vam moram reći i ne želim vas obeshrabriti da ovo nije dovoljno za hodanje u pobjedi. Morat ćete nastaviti proučavati i ujutro. Zatim ćete se morati moliti, potom slaviti, otići u crkvu idući tjedan. Možda otići u crkvu i sljedeću večer, otići na službu usred tjedna, gledati moj program svih 5 dana idući tjedan. Staviti si nešto na iPad, prebaciti si nešto na iPhone. Morate nastaviti proučavati riječ. I vrlo brzo počet ćete razmišljati na potpuno drugčiji način. Wow. Rimljanima 12 stih 2 kaže: nemojte se prilagođavati ovomu svijetu, naprotiv, preobličavajte se obnovom svoga uma da mognete uočavati što je volja Božja, što je dobro, ugodno i savršeno. Hvala vam i ja vas volim. Jeremija 4.14 kaže: dokle će se u grudima tvojim misli zločinački gnjezditi? Volim to. Jeremija 4.14 kaže: dokle će se u grudima tvojim misli zločinački gnjezditi? Ovo je, vjerujem, bio prvi problem za Izraelce zbog kojeg tako dugo nisu došli do pobjede i zbog kojeg mnogi nikad nisu ni došli do pobjede. Znate li da, nažalost, postoje ljudi koji vjeruju u Isusa i idu u raj, ali baš nikada neće uživati u pobjedi ovdje na zemlji. Znate li to? Ne treba vam pobjeda da idete u raj. Spašeni ste krvlju Kristovom. Ali da biste uživali u putovanju, trebate pobjedu. I kako biste bili pravi svjedok drugima, i oni moraju vidjeti da to funkcionira u vašem životu. Amen. Dakle, prva stvar koju oni nisu imali bila je pozitivna slika o budućnosti. Uvijek su samo pričali o prošlosti. Mislili su da njihova prošlost određuje njihovu budućnost. Ovdje sam da vam kažem da vas, bez obzira na to što vam se dogodilo u prošlosti i na to što vam se događa sada u životu, ništa ne može spriječiti da imate sjajnu budućnost ako naučite gledati u duhu. U Izaiji 11 stoji da Isus nije sudio po viđenju i čuvenju. Vidio je duhovnim očima i slušao duhovnim ušima. I dok svi mi imamo oči i uši na našoj glavi, imamo i one duhovne. S našim prirodnim očima vidimo što nam se događa u životu, ali s duhovnim očima vidimo ono što s prirodnima ne možemo. Gledamo vjerom i kažemo: Bog kaže da mogu imati dobru budućnost i ja vjerujem da mogu imati dobru budućnost. Nedavno sam bila u Starbucksu negdje u Juti. Prepoznala me neka žena i došla razgovarati sa mnom. Rekla je: pisala sam vašoj službi o svim svojim problemima i počela je pričati o tim problemima. Rekla je: da, kažem vam, život me je bacio pod autobus. I naravno, nisam joj to rekla da je ne povrijedim, ali kad sam otišla, pomislila sam: znate, gospođo, i mene je život bacio pod autobus, ali ja sada vozim taj autobus. Amen. Ona je samo stala na tome. Život me bacio pod autobus i kažem vam, negdje će nekome pričati tu istu tužnu priču za godinu dana, za 5 godina, za 10 godina, samo što će ta priča postajati sve ogorčenija i gora, jer nije imala nadu za promjenu u svom životu. I pokušala sam joj reći da Bog može promijeniti stvari. Da mora vjerovati Bogu, da mora vjerovati u Boga. I sve što sam od nje dobila za uzvrat bili su nekakvi zidovi izlike. Njezin je slučaj poseban, kao nijedan do sad, nijedan nije bio tako težak kao njezin. Život ju je bacio pod autobus, sva su 4 kotača bila na njoj i nije imala nikakvu namjeru ustati se. Pa ja sam odlučila voziti taj glupi autobus.
a to možete i vi. Ali da vam kažem, to nije nešto što drugi mogu odlučiti za vas. To mora biti vaša odluka. Pogledajmo primjer iz Postanka 13. Vidimo čovjeka, Abrahama, koji je sve izgubio, a na kraju je dobio puno više nego što je izgubio. Znate li da prema Božjoj ekonomiji možete izgubiti sve što imate i ako naučite gledati očima vjere, završiti s puno više od onog što ste izgubili. Job je izgubio sve, prošao kroz takve tegobe i na kraju mu je Bog dao dvostruko više svega. Abraham je blagoslovio svog nećaka Lota tako što je sve svoje podijelio s njim. Obojica su postali tako imućni, imali su toliko stoke i zaposlenika da je to dovelo do neslaganja. Stoga je Abraham preuzeo inicijativu i htio biti mirotvorac, pa je rekao: "Preklinjem te, da ne bude među nama zavade. Ti odluči koji dio zemlje želiš i ja ću uzeti onaj koji ostane." To je prilično divan, ponizan stav, jer bih ja vjerovatno rekla: "Ja ću prvo uzeti ono što želim, a tebi ide ono što ostane, jer i onako bez mene ne bi imao ništa." No, Abraham je očito bio Božji čovjek, zbog čega je Bog je odlučio s njim napraviti savez i upotrijebiti ga. Ako čitamo u poglavlju 13, vidimo da je Lot izabrao najbolji dio Jordanske doline, a Abraham je dobio ono što je ostalo. Uz to nije bio u najboljoj formi. Ali u stihu 14 stoji: "Jahve reče Abrahamu, pošto se Lot od njega rastao, oči svoje podigni i s mjesta na kojem si pogledaj prema sjeveru, jugu, istoku i zapadu, jer svu zemlju što je možeš vidjeti daću tebi i tvome potomstvu zauvijek." A u stihu 17 stoji: "Na noge, prođi zemljom uzduž i poprijeko, jer ću je tebi predati." Dakle, Bog kaže dvije stvari ovdje. Obje su jednako važne. Prvo je rekao: "Pogledaj prema sjeveru, jugu, istoku i zapadu, jer svu zemlju što je možeš vidjeti daću tebi." Očito mu je rekao da pogleda svojim prirodnim očima, ali vjerujem da Bog želi reći vama večeras: pogledaj u budućnost i reci što vjerom vidiš. Možeš li vidjeti da si izašao iz duga, da posjeduješ vlastitu kuću, da imaš novi auto, bolji posao, da si blagoslov mnogima, da živiš svoj san kakav god on bio? Dokle god je to i Božji san za tebe, možeš ga živjeti. Možeš li vidjeti to? Ako ne možeš vidjeti, nećeš moći ni imati. Potom mu je Bog rekao: "Jer svu zemlju što je možeš vidjeti, daću tebi. Na noge, prođi zemljom uzduž i poprijeko, jer ću je tebi dati." Usnula sam san kroz koji mi je Bog progovorio da propovjedam evanđelje. To je nešto što je Bog začeo u mom srcu prvi put kad sam čula propovjed na kaseti 1976. Bila sam toliko zadivljena time da netko može na temelju jednog stiha iz Evanđelja po Marku propovijedati cijeli jedan sat i zadržati ljudima pažnju. I odjedno me opuzela ta goruća želja da propovijedam Evanđelje po cijelom svijetu, što je bila glupa pomisao s obzirom na to gdje sam bila. Tako stavi stvari na tvoje srce koje nemaju smisla u tvom umu. Zato ne možemo živjeti s neobnovljenim umom. Tvoj um mora vidjeti u duhu. Bog će ti pokazati koje su mogućnosti za tebe, ali kad čitaš riječ, moraš je uzeti kao da je za tebe. Ne da je za neku posebnu grupu i neke posebne ljude, već kao da je svako obećanje u riječi za tebe. Bog želi blagosloviti tebe. Bog želi unaprijediti tebe. Bog želi uzdići tebe. Bog želi
iscijeliti tebe. Amen. Ali ti to moraš vidjeti. I ne možeš čekati da to vidiš ovim očima prije nego što u to povjeruješ. Moraš to vidjeti svojim duhovnim očima, a tek kasnije ovim očima. Ja živim u Misuriju kojeg zovu Pokaži mi država. U Božjoj ekonomiji prvo moraš povjerovati, vidjeti očima vjere i tek ćeš onda vidjeti u duhu. Iako sam ja vjerom prihvatila sve ono što mi je Bog govorio i dao mi i prisvojila sam ta obećanja, još uvijek sam se trebala pokrenuti i zaposjesti zemlju. Riječ zaposjesti je zanimljiva jer ako je proučimo, otkrivamo da znači lišiti imovine trenutne vlasnike i potom zauzeti zemlju. Dakle, u obećanoj su zemlji bili neprijatelji. Izraelci se nisu htjeli boriti s neprijateljima, pa nisu htjeli ući. I tako su samo kružili okolo čekajući da Bog učini nešto s neprijateljima prije nego što uđu i zauzmu ono što im je Bog obećao. Ovo je zanimljivo. U dvije su godine zapravo došli do granice obećane zemlje. I sad ću vas odvesti u ponovljeni zakon. Pogledajmo kratko prvo poglavlje ponovljenog zakona, stih 20. Tada vam rekoh, došli ste u gorski kraj Amorejaca koji nam Jahve, Bog naš, daje. Ovo govori Mojsije. Eto, Jahve, Bog, otaca tvojih, stavio je predate tu zemlju. Ustaj. Za posljednje, kako ti je rekao Jahve, Bog, otaca tvojih, ne boj se, ne strahuj. Svi ste onda došli k meni i rekli, pošaljimo pred sobom ljude da izvide zemlju i jave nam o putu kojim ćemo ići i o gradovima u koje ćemo doći. Svidi mi se što rekoste. Zato uzeh 12 ljudi između vas po jednoga iz svakog plemena. To je takozvano 12 špijuna koji su otišli provjeriti obećanu zemlju. I stih 25 kaže, i nabraše plodova one zemlje, donesuše ih k nama i javiše. Zemlja koju nam daje Jahve Bog naš, dobra je. Pogledajte stih 26, ali vi niste htjeli onamo, pobunili ste se protiv naredbe Jahve Boga svog. Nemam vremena za ići kroz ovo, ali kasnije oni odluče, sad ćemo krenuti. I Bog kaže, ne idite gore jer ja sad nisam među vama. Trebali ste ići kad sam vam ja rekao. Tad su bili na granici obećane zemlje kad im je Bog rekao, sad je vrijeme da krenete i zaposjednete zemlju. Nisu htjeli ići, pobunili su se protiv Boga i lutali idućih 38 godina po divljini i mnogi su od njih umrli ondje. Želim te naučiti nečemu večeras. Kad Bog kaže da je vrijeme da nešto popraviš, onda je u tom trenutku nad tobom pomazanje da to učiniš. I ne možeš to odgoditi za neko zgodnije vrijeme, ili vrijeme kad misliš da će tad biti lakše, ili vrijeme kad misliš da si spreman za to, jer tada možda odlučiš i kažeš, sad mi je dosta, umoran sam od odgađanja, mislim da ću se obračunati s tim sada, ali moglo bi se dogoditi da Bog tada nije stavio pomazanje na tebe za tu situaciju. Moramo naučiti kada Bog dotiče stvari u našem životu i shvatiti to ozbiljno. Ako znaš da Bog radi na tvom krivom stavu, obračunaj se s tim. Ako znaš da Bog radi na tvom nepraštanju, obračunaj se s tim. Ne smišaj bezvezne izlike zato što je teško nekome oprostiti. Znaš što je teško? Mrziti ljude. To je puno teže nego oprostiti ljudima. Opraštanje je lako s usporedbom s mržnjom, gorčinom i zamjeranjem. Snošenjem tog otrova u sebi stalno. Ako Bog radi na navici koju imaš i koja je razorna, ako Bog upire prstom u to, onda ne trebaš ni pomisliti da se ne možeš tim obračunati, jer Bog nikada neće s tobom nešto započeti bez da ti da sposobnost da dođeš do pobjede. Ali u to moraš vjerovati. Hvala vam što gledate emisiju Uživanje u svakodnevnom životu sa Joyce Meyer.
Ukoliko želite saznati više o našoj misiji da dijelimo Krista i volimo ljude ili želite dobiti besplatne materijale, molimo vas posjetite našu web stranicu. Pošaljite nam poruku e-poštom, nazovite nas ili pišite službi Joyce Meyer. Želimo vam Božji blagoslov.